Ukoliko ste zadovoljni sa prezentacijom, bit će nam drago da vas bukiramo za vjenčanje. Ukoliko ne, odnosimo vas kući zadovoljni. Hoćemo prvo vas pustiti. Evo, zahvala. Budući da ste mi se odlučili pridružiti, pustit ću vas prvo. Wow. Ovdje nas Nina čeka i jedan gost iznenađenja o kojem ću ti reći nešto više kasnije. Sad bih pitala Ivanu. Ivana, evo sjela si. Kakav je osjećaj? Prekrasan. Ko princeza se osjećam. Stvarno je lijepo. Predlažem da mi krenemo lagano u tu vožnju. A može nas i Nina pratiti za to vrijeme i evo kasnije Nina, budući da smo odlučili malo provesti vrijeme u ovom predivnom ambijentu, evo ja sam zaista zapanjena, ovdje i bar, sjedala koja se čak i griju, ne bi povjerovala, pa evo mi ćemo se malo voziti i vraćamo se natrag tebi u studio. Hvala ti Ivana, dakle ja sam sad stvarno ljubomorna na ovu drugu Ivanu koja je samo tako dobila priliku voziti se Zagrebom, ali za sve vas, poštovani gledatelji, imamo iznenađenje, a to je da i vi možete uživati u vožnji ovim prekrasnim, dugačkim ljepotanom, ovim Lincolnom. Ono što morate napraviti je nazvati naš besplatni broj telefona 0800 266 266, a jedan od uvjeta je da ste budući mladenci ili da je netko od vaših, naravno, budući bračni par. Naša prekrasna vila Art. Moramo reći, dobro, da je to totalno besplatno. Besplatno je. Nikakve obaveze, bez obaveze. Dakle, ako neko odluči da se samo vozi, a da mu se zbog nekih razloga vila Art ne svidi, vratimo ih natrag, zahvalimo se na vremenu i pozornosti. A jeste li možda djeda? A djeda jesam. Pa ako imate u familiji nekoga ko je potencijalni mladenac ili mladenka, pa evo, skupite ih zajedno, vi ćete biti njihova pratnja, stavit ćemo vas u limuzinu, postoji mogućnost da vas vozimo osmjero odjednom. Dakle, bez obzira ko ste i šta ste, u kakvim ste rodbinskim odnosima, limuzina vam stoji na raspolaganju, ali jedan od uvjeta je da svakako mladenci budu unutra. Potencijalni mladenci. Dobro, ali nažalost baš nemam nikoga od toga. Hvala vam lijepa, gospodine, što ste se javili u studiju. Možda netko od naših gledatelja ima nekoga za udaju ili se i sam ženi. Dakle. Da čujemo, dođete po nas. Dobar dan, dobrodošli. Gospođa Brankica, a ovo je gospodin, ono, kao da ste došli na jedan mali sajam vjenčanja. Ukoliko ste zadovoljni sa prezentacijom, bit će nam drago da vas bukiramo za vjenčanje. Ukoliko ne, odnosimo vas kući zadovoljni. A svoje vjenčanje je stalno. Isto ono, velika dvorana, puno ljudi. Ja u dugoj haljini, ono, oko princeza i tako isto, savršen dečko. A uključuje li možda u tu tvoju idealnu priču, evo, sada si vidjela kako izgleda i možda ovakva limuzina, kakav bi ti bio doživljaj da recimo pred tvoju kuću dođe upravo jedna ovakva, evo, stvarno impozantna limuzina i da te odvede do tvog dragog, da stanete napokon na taj prag ljubavi? Da. A jel biste voljeli imati fotografa? Da, naravno. Naravno da zabilježite trenutke. Voljela bi. Jel bi to bio jedan pravi profesionalni fotograf? Naravno, da imam i izrađene slike, poslije kvalitetne, i da mogu to kasnije gledati i pokazivati možda svoje djeci. Naravno, da. Jedan kojeg imamo upravo ovdje i cijelo vrijeme nas fotografira, Tomas Bok. Evo, reci nam, vidimo da si pravi profesionalni fotograf, naravno to je neizostavni dio svakog vjenčanja. Reci mi, je li ti ostalo nešto u sjećanju, nekakva posebna priča s vjenčanja? U biti je svako vjenčanje jedan poseban događaj. Znači, uvijek se nešto desi, nešto izvanredno. Zato svako vjenčanje je, znači, posebno i tu nema izvanredni događaj. Ako, znači, tu je uvijek nešto posebno, svaka stvar je nešto unikatno.
Ali reci, vjerojatno svi imaju i tremu i dosta je to stresno razdoblje, pa kako ih opustiš? Ali imaš koji trik? Ha, lijepo se njih posjeća kako je bilo. Gdje ste se prvi put recimo sastali, kako ste prvi put pogledali jedan druga, kako ste se prvi put zaljubili, tu malo neke njihove priče i onda se oni već malo zasanjaju i onda tako onda već su opušteni. Kreće priča. Nina, vraćamo se natrag tebi jer evo ja sam upravo odlučila da ćemo mi još malo popričati ovdje, možda popiti jer nas tu čeka i jedan šampanjac i ugodno nastaviti pričati ovu vožnju po Zagrebu u zaista nezaboravnom sjećanju i bit će to jedna prekrasna uspomena. Vraćamo se natrag tebi. Hvala Ivana, svakako uživajte u šampanjcu i moramo probati kolače zato što nema smisla da kolači stoje ispred nas. Ivana, samo da čujem da li ste vi prešli na šampanjac jer ja sam prešla na tortu i na kolače. Uživamo u ovom šampanjcu, možda je bolje da ti to kažu Ivana i Tomas nego ja. Tomas? Evo, prekrasna je atmosfera. I ako tako bude i svadba, onda nemamo čemu brinuti. Ivana, ti? Odličan šampanjac, odlična ekipa, sviđa mi se. Pa onda, evo, predlažem u to ime da nazdravimo. Živjeli. Živjeli. Cheers. Čin, čin. Živjela Nina. Živjeli, živjeli vi, živjeli budući mladenci. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Gledajte nas i sutra jer Život uživo je na mreži TV u 16.30.